biti siroč pored svetih otaca, znate, to je nedopustivo, ne smijemo to dopustiti. Ne smijemo još jedno, braći se, ne smijemo dopustiti da nas vaspitavaju maćehi. Ne smijemo dopustiti da nas vaspitavaju čarobenjaci, znate, i neki tamo fakiri, znate, neki nepoznati učitelji. To ne smije se dopustiti. Mi imamo svoje otce, mi imamo svoje učitelje. Ako nećeš da učiš danas, nemoj da uzimaš tuđu knjigu. Ostani, tuđe jeste, alijančari, prevrći se sa boka na bok, ali nemoj da uzimaš tuđu knjigu, sačekat će oci, pa kad te volja pokrene, pa pokrenut će te da uzmeš pravu knjigu, da uzmeš hranu, svetu, da uzmeš vodu sa izvora žive vode, a ne da se zaliječemo, hvatamo se za koje kakve otrove i tamo neka potpuno banalna, potrošena, hiljadu puta prepakovana i prepakivana učenja, znate, koja ne samo što ne mogu da nahrane, nego još više glada, raspiruju. To, tu moramo biti vrlo oprezni. Treba znati da naša crkva ima učenje, ako hoćemo, izvolimo. Tu su učenja i učitelji, braći i sestre, kao nosioci, a svi oni povezani Duhom Svetim, nadahnuti Duhom Svetim, koji nas sve povezuje sa ishodištem preko Sina, ova počeno prenosi nas u naručje Očevo, čiju smo namjeru čuli od Svetog Grigorija, koja je njegova prva namjera, odnosno namjera koja je prethodila stvaranju, jeste da naslijedimo carstvo, odnosno da uđemo u tijesnu zajednicu i vječnu sa trojičnim Bogom, Otcem, Sinom i Svetim Duhom, a sve kroz našu svetu crkvu, koja je tijelo Hristovo, braći i sestre. Tijelo Hristovo. Ako hoću da mi daš krv, moram i venu da napipam. Moram u venu uzeti čoveku. Ne možemo krv davati preko mobilnog telefona. Mora vena da bude prisutna, mora krv da se izvadi, da bi se izvadio, mora tijelo da bude. Tako i Bog svoju krv daje kroz svoje tijelo, a njegovo tijelo je crkva. Bez crkve nema tijelo, nema krvi. Ako ne jede tijelo i krvi, nema života u sebi. Tako je Hristos rekao. To jeste tvrda nauka i nismo mi prvi koji se pred tvrdoćom te besede povlačimo, braći i sest. Mislim, ne daj Bože da odustanemo, ali se sigurno povlačimo. Još u ono vrijeme mnogi su se povukli i napustili Gospoda, kad im je rekao o tome da treba da jedu njegovo tijelo i da piju njegovu krv. Pa pita apostole, hoćete i vi da odete? Pa Petar reče, kome, Gospode, da odemo? Ti imaš riječi života vječnog. Tako i mi. Pita nas crkva, naša sveta pravoslavna crkva, hoćete li i vi da odete, gledajući masovno napuštanje? I mi treba kao apostol da kažemo, kome da odemo? Ti imaš i riječ, ti imaš i tijelo, ti imaš i krv. Ti jesi tijelo našega Gospoda i mi jesmo tvoji udovi. Nama ništa ne treba drugo i niko drugi. Mi sve u crkvi imamo. Samo nam je potrebno, braći i sestre, strpljenje. Znate, strpljenje da nas zov ovog omanitavog svijeta ne odvoji te fakirske forure, taj fakirski zov, ta hipnoza grehovna da nas ne uhvati, otrgne i uvede u grijeh, u blud, u sve druge pohote i strast. Jer to su noževi, ada, i oni zaista mogu da odvoje ud od tijela, odnosno hrišćanje od crkve. Zato treba stražiti, paziti na glas crkve, pratiti ritam, termine, mjesta, znate, sve to mnogo važno. Jer na čelu stoji arhipastir, podigopoložnik, stoji naš spasitelj, braći i sestre. I mi idemo za njim, znate, idući za crkvom. Nemoj da se plašiš. Na početku te litije nalazi se sam Hristos, raspeti vaskrsli Bog. Nema potrebe da se plašimo. I vodi nas u Carstvo nebesko. Zašto bi se zaustavili na tim štandovima ovoga svijeta, na tim lažnim dvorcima i lažnim pašnjacima?
Zašto? Je li bruka ostati tu, a put vodi u vječno carstvo, u vječne odrebe? A koliko nas stane, znate, i zastane, a ode, znate, ode litije, ćemo li mi poslije moći da signemo? A znamo što se dešava s onima koji izostaju na ovom ipak vrlovetnom putu, vrlovetnom, uskom putu. Znamo da nismo baš ni sami, smo okruženi snajperistima, da prolazimo kroz minsko polje, da imamo razbojnike, vrlo vješte. Sjetimo se one lesnice Ivana Lesičnika, kako ih hvataju, kako ih skidaju demoni. Sa vrha ga skine, ima ona jedan, primakao se skoro pri vrhu, uvatiše ga omčom, pri vrhu sigurno omčetaštine i oboriše ga. A zbog neposlušavanja i shvanja na sebe, na svoje rasuđivanje. Ako slušajmo naše Otce, našu Svetu Crkvu, slušajmo glas Duha Svetoga i On će nas dovesti i do Sina, odnosno do Svete liturgije, a kroz Svetu liturgiju i do Otca našeg, koji nas je zbog toga i stvorio, braće i sestre. Zbog toga mi postojimo, da bi se sjedinili sa Bogom za uvijek.